Ko nije slušao, a ne znam šta mu ja mogu čuće neki drugi put ili od nekog drugog, uglavnom pripremamo ovdje neki BTC mixtape Black Thinga, jel? Znači svi su dobrodošli sa svih strana gdje god se čuje VFM radio. Ako ima neki demo materijal može poslati ili u krajnjem slučaju možemo se dogovoriti da dođu vamo pa da snimimo vokale na bilo kakvu podlogu, bilo koji instrumental. Uglavnom za neki mjesec dana nadamo se da će biti taj mixtape izgotovljen, da nas lijepo promovira u ostalom dijelu Hrvatske i Balkana.